Dakle, ovo mjesto na kojem se okupljamo svake godine na današnji dan, uređujemo ovaj prostor kako ga ne bi pojela šikara već dugi niz godina. Zavređuje da se prisjetimo zašto je ovo mjesto veliko i u žrtvi i u slobodi. Veliko je u žrtvi zbog toga što je na prostoru Korduna u razdoblju od 1941. do 1945. stradala 1/3 ondašnjega stanovništva. Od približno 100.000 stanovnika koje je živjelo u to vrijeme na Kordunu, posebno na bivšem kotaru Vrginmost, oko 30.000 su ili ubijeni ili su pomrli zbog bolesti, zbog gladi, zbog progonstva. Svaki treći. I ti ljudi su uz toliku žrtvu, uz toliko stradanje, u tih nešto više od 4 godine, vođeni idejom slobode, bili u stanju svoju žrtvu pretvoriti u ideju bolje slobode, boljega života i još boljih odnosa među ljudima. To bi trebalo biti pouka mnogima danas. To bi trebala biti pouka mnogima danas koji umjesto da žrtve pretvaraju u bolji život među ljudima, oni održavaju sve lošiji život među ljudima. Koji umjesto da žrtvu pretvaraju u povod za oslobođenje od mržnje i ideja zla i politika nasilja, oni održavaju tu mržnju. I to je razlika između ovoga mjesta i nekih drugih mjesta na kojima se ljudi okupljaju na današnji dan. Drugo, po čemu je ovo mjesto veliko u ideji slobode i načinu na koji je ona izborena? Ova Petrova gora, Petrovac i okolni vrhovi su od jula 1941. bili sklonište za hiljade izbjeglih djece, žena, staraca i boraca koji su zajedno s njima ovdje stvorili jedinstveno mjesto na prostoru bivše Jugoslavije. Jedinstveno zbog toga što su stvorili komunu naroda i boraca, ustanova i pokreta otpora. Pokreta otpora režimu i državi i pokretu zla koji je do njihove odluke o ustanku posijao krvave tragove u Gudovcu, Veljunu i Glini. I kad neki kažu što se nisu ranije pobunili, neka pokažu u Europi mjesto i narod, mjesto i ljude
koji su pružili ranije otpor nego što je pružen ovdje. Ali ne vrijedi i onima koji ne znaju ni sa sobom ni sa svojim riječima. Pogotovo ne na ovom mjestu, pogotovo ne ovim povodom. Dakle, ovdje je bilo srce pokreta slobode. Narodno-oslobodilačkog, partizanskog pokreta, za koji se kaže u našoj zemlji da je bio jedinstveni, najveći i najjači u Europi. A ovdje mu jeste srce. Ali to srce je zaboravljeno od onih koji se hvale veličinom njegovih postignuća. Koji se hvale snagom njegovih otkucaja. Tolikih i takvih da se može reći da je najjače kucalo u cijeloj